govori hrvatski. Jel govoriš hrvatski? Ma ja govorim, ali malo slabo. Znaš, ja sam treći generacija tu u Sjedinjenim Američkih Država. Zato moj prvi jezik je Engles, mama isto Engles, ali otac on mogu govoriti dosta hrvatski jezik. Baka živi close, zajedno u mojoj kući gdje ja živim kad bio mlad. Ali ja sam, kad ona govori za mene, English, kad govori otac, hrvatski jezik. Zašto? Ali kad ja dođem tu, Hrvatska bratska zajednica, za glavni tajnik i rizničar i blagonik, stari reč, gospodin Luketić, on meni veli, znaš što, Pezo, bolje uzmi ovaj kaset, ima pjesma, onda sluša i pjesma. Znaš, Imoćani voli pjesma, Dalmatinac, ali mogu pivaj. Da, ali s obzirom da si treća generacija, ti izuzetno dobro pričaš. Dobro pričaš, ali kako ja sam govori, nije kak trebaš za knjigu, ali dosta razumi i teško govori. Uvijek veli.